političkom tom djelovanju. Prvi gradski ogranak HDZ-a osnovan je u Pločama još 1989. a danas se ta gradska organizacija čini se bori za opstanak. Naime, raspisani su unutarstranački izbori, predane su i kandidature. Članovi bi trebali na biračka mjesta 17. listopada, no planove im je poremetio Krešimir Šunić. Riječ je o aktualnom predsjedniku gradske organizacije koji je, kako doznajemo, predao pa povukao svoju kandidaturu za mjesto predsjednika. Nama je važno da se izbori održe u fer i demokratskom ozračju. Znači, spoznavši da neki članovi ukazuju na mogućnost da je netko zakinut, mi smo i ja i drugi ljudi koji su povukli kandidaturu željeli takvu mogućnost otkloniti. Eto, to je suština svega. Znači, niste jedini koji ste povukli kandidaturu? Pa koliko znam, nisam jedini. Svaki član mora imati pravo bilo da bira ili da bude biran. Eto, to je suština u ovome trenutku. Ako postoji bilo kakva sumnja u nekakvu vjerodostojnost, bilo tijela koje provode izbore ili u legitimnost samih izbora, ja mislim da takvu mogućnost trebamo otkloniti. Za predsjednika gradske organizacije Šunić je izabran prije manje od godinu dana, a prije njega je na toj poziciji bila aktualna ministrica poljoprivrede Marija Vučković. Aktualni predsjednik tvrdi da je zadovoljan stanjem unutar organizacije. Pa sa rezultatima lokalnih izbora naravno da nismo zadovoljni, budući da smo izgubili, nismo ostvarili rezultat kojemu smo se nadali, ali sam sa voljom članstva da se angažira u političkom životu dosta zadovoljan i mislim da je stranka u dobrome stanju. Šunić je ujedno bio jedini kandidat, a javnost je poznat još od lokalnih izbora na kojima ga je porazio SDP-ov Mišo Krstičević i to već u prvom krugu. Kaže kako je unatoč povlačenju kandidature siguran da će se sve nedoumice po pitanju izbora uskoro razriješiti. Cilj je da novo stranačko vodstvo nakon izbora može biti potpuno fokusirano na svoju glavnu zadaću, a to je osmišljavanje komunalnih politika, projekata i borba za naklonost birača. Sve informacije s kojima ja raspolažem upućuju na to da postoji volja sa svih strana da se doista sve napravi na način da niti jedan član nema mogućnost da je bio nema osjećaj da je na bilo koji način bio zakinut. S obzirom na to da je jedini kandidat povukao svoju kandidaturu, sljedeći je potez na Nacionalnom izbornom povjerenstvu HDZ-a, jer kako doznajemo, Ploče nisu jedini grad u kojem ta stranka nema kandidata za predsjednika organizacije. U svakom slučaju, situacija je za stranku zasigurno zabrinjavajuća, jer Ploče su grad koji je dao ne samo ministricu, već i zamjenicu župana. Vučković je tu funkciju obnašala od 2009. do 2016. HDZ je do ne tako davno vladao Pločama sve do dolaska Miša Krstičevića 2017. na mjesto gradonačelnika, a ova se situacija događa na svega nekoliko dana pred 32. godišnjicu osnutka organizacije.